Danas očito je kriza muževnosti na svim područjima, od obiteljskog, poslovnog, znači našeg društvenog, političkog, znači svugdje se može vidjeti da je kriza muževnosti, zato što jednostavno kriza je i braka, i duhovnosti, i temelja ljudskog života, a to sve se manifestira i u krizi muževnosti. Tako da mislim da sve pore društva su zahvaćene s tim. Pa rješenje problema krize muževnosti je samo jedan. Znači da moramo znati temelj na kojem stojimo. Znači ako znamo odakle smo, kamo idemo, zašto živimo, ako znamo odgovore na ta bitna egzistencijalna pitanja, onda ćemo doći do odgovora tko nas je stvorio, da smo djeca Božja, i kad te osnovne odgovore dobijemo, onda ćemo moći živjeti punim plućima kao pravi muškarci, kao pravi kao djeca Božja, kraljevi, proroci, svećenici u svojim obiteljima i u društvu. Pa pravi muškarac je jedini Isus Krist, ali svako od nas može biti pravi muškarac, jer ako slijedimo našeg gospodina, ako živimo po njegovim načelima, pravilima, ako idemo njegovim putem, onda možemo ići i mi prema tome idealu, jer on je rekao budite savršeni kao što sam ja savršen, budite sveti kao što sam ja svet. Tako da ako je on jedini pravi istinski muškarac koji je savršen i svet, a on nam je dao poziv da i mi budemo kao on, tako da ako smo ukorijenjeni u njemu, u čvrstoj stijeni, znači da smo svi pozvani i možemo biti kao oni.